Znači, svi ste se do sad pitali kako napraviti timeline pic za YouTube. To jest, ova ovdje slika. Znači, mnogo njih ne zna kako je napraviti. Znači, mnogo njih je ni nema. Znači, kako je napravite? Sad ću vam pokazati kako je napraviti. Znači, ovdje ima ovaj YouTube timeline, to ćemo baciti u opis. A šta je YouTube timeline ovdje? Znači, to je sličica kojom sam označio lenjir. Lenjir. U centar ovog lenjira, znači tu možete, na primjer, da ubacite sliku. Sad samo da nađem sliku. Evo, na primjer, ovu sliku. I sad, kako to ide? Znači, ovo je CC5, ubacite tu. Jest. Pošto se računa samo ovo u sredinu, znači, ovako ću ja ubaciti. Znači, napravite do sredine, vidite. I ovdje, na primjer, možete ubaciti nešto. Napisao šta vi hoćete, nije sa važno, hajde, polepatka. Znači, to je to, ovo će vam biti u opisu, znači ubacite ovdje, pošto gledam da svako zna preko Photoshopa, a ako ne zna, nek skine sa interneta sliku, nek samo upuca teksture i nek ubaci ovdje, ako ima, ako nema, nek upuca teksture i nek nađe sliku, nek ubaci, nek napiše neki tekst, još neku sličicu nek ubaci, nek napravi za ovo, znači kako promijeniti je na YouTube, ovdje uredi sliku kanala, znači ovdje imaš tu bapa, ovdje znači zabiraš koju ćeš. Evo, na primjer, ovu sam ja. Ova je isto ona. Sad čekate. Zavisi da brzini interneta kako će se skidati. Ali nije ni važno da vas ne izdržavam sad. Svakako ovo se to radi. Znači, vrlo lako ovdje prilagodi obrezivanje. Znači ovdje, tu prilagođate. Znači tu, odaberi, evo spremanje. I kao što vidite, slika je spremljena. Znači, do sljedećeg gledanja.